Sve lokacije koje sudjeluju u programu vezane su na teme paleontološke i geološke baštine, a osim muzeja krapinskih neandertalaca, sporazum je obuhvatio spilje Vindiju i Veternicu, Lepoglavsku gaveznicu i fosilne ostatke Radoboja. Glavni cilj sporazuma je razvoj kontinentalnog turizma koji će se promovirati na domaćem i stranom tržištu. Koordiniranim djelovanjem smanjili bi se troškovi i povećala učinkovitost ponude postojećih destinacija na tržištu. Zajedničkom ponudom nekoliko lokacija možemo biti dovoljno atraktivni, posebno zemljama i turistima iz okruženja, da se odluče provesti više dana u Hrvatskom Zagorju, uključujući naravno i Zagreb kao jednu također poželjnu destinaciju, te računamo i na vikend goste, na trodnevne i četverodnevne ture. Budući da Ministarstvo turizma daje poticaj turističkim agencijama koje ponude zanimljiv itinerar, a među njima se našao i program Putevi neandertalaca, sporazumu su se priključile i turističke agencije s ovog područja. Njihov zadatak je povezivanje nalazišta neandertalaca s drugim zanimljivim geološkim lokalitetima te ih staviti u turističku ponudu koja bi pomogla razvoju cijele regije. Te smo željeli iskoristiti tu prirodu i naše resurse, sve i naše lokacije uključiti u te ture koje će se promovirati, kao što su i predstavnici agencija rekli, na različite načine. Dakle, bilo kroz njihove tiskovine, bilo kroz web stranice i naravno nastupima na sajmu tržištu, bilo direktnim kontaktima sa stranim partnerima. Interes turista za kontinentalni turizam postoji, no potrebno im je ponuditi bogat i cjelovit program. To je uglavnom vrlo kratko vrijeme. Mi se uglavnom oslanjamo na popunjenost naših kapaciteta tijekom proljeća i jeseni, ali isto tako želimo pojačati posjet posebno ljetnim mjesecima i naravno u zimi. Ima mjesta, mislim, da ovako prebogata i prelijepa zemlja kao što je Hrvatska može ponuditi puno lokacija. Mnogi turisti žele uživati i u zeleninu, u lijepoj prirodi, lijepim muzejima, atraktivnim lokacijama, dvorcima, tradicijskoj kulturi i mislim da možemo kombinacijom svih tih resursa stvoriti nove atrakcije i omogućiti da nas se posjećuje više puta. Kako se očekuje dolazak stranih turista, želja svih partnera je priključiti se međunarodnim aktivnostima koje bi omogućile uključivanje ovih destinacija u europske kulturne rute.